Iako je Europska unija opredjeljena da pomogne Bosni i Hercegovini da postane funkcionalna zemlja i poboljša situaciju u vladavini prava, institucije Bosne i Hercegovine kada je riječ o ovom pitanju, umjesto da idu naprijed, kreću se unazad, upozorili su europski čelnici u Bosni i Hercegovini. Postoje tri stvari koje se moraju provesti i to moraju provesti vrlo hitno, a to je usvajanje izmjena i dopuna zakona o Visokom sudskom tužilačkom vijeću s naročitim akcentom na provjeru integriteta i odredbe koje imaju uređen integritet. Zatim je potrebno donijeti zakon o sukobu interesa koji je u ladicama već 2 godine i kojim se već 2 godine raspravlja i potrebno je ojačati zaštitu zviždača ili onih koji prijavljuju slučajeve korupcije. Vi znate koliko Europska unija pridaje važnosti zaštiti zviždača. Reforme u pravosuđu su gotovo nevidljive, a zbog stalna identična 3 problema. Manjka transparentnosti, manjka strateških odgovora i manjka odgovornosti. Korupcija je visoko rasprostranjena i postala je gotovo način života. Imamo situaciju da i dalje imamo identične probleme sa imenovanjima, da se one radi na vrlo netransparentan način, da se ne prate zasluge onih koji trebaju biti imenovani, nego se i dalje razmatraju određeni parametri kao što je etnička pripadnost, nacionalnost. Kada se govori o transparentnosti također treba napomenuti da imamo i jedan proces da se još više zatvara pravosuđe, tako da recimo posljednja sjednica VSTV-a je bila rađena online bez mogućnosti prisustva medija. Čelni ljudi pravosudnih institucija tvrde da i oni trpe određene pritiske te se nadaju kako će za godinu dana javnost kvalitetnije ocijeniti rad pravosuđa, ali i evropske institucije. Mi moramo prihvatiti kritike koje su opravdane i mi ih prihvatamo, ali da ova godina pokazuje da će rezultati biti bolji bez obzira kolikim pritiscima smo izloženi sa svih strana. Ti pritisci nisu problem i o tome se mnogo ne govori. Svi nosioci pravosudnih funkcija koje rade iole složen predmet izloženi su mnogim pritiscima, ali pritisci nisu problem dok ne dođe do prijetnji i ugrožavanja života nosilaca pravosudnih funkcija. Ne počnu li politički čelnici uskoro slijediti 14 prioriteta koju je pred Bosnu i Hercegovinu postavila Europska unija i nastavili bilježiti nazadovanje, ova zemlja još uvijek dugo neće biti dio europske obitelji. Poruka je konferencije u Sarajevu.